Hvala vam što ste učinili da se danas osjećam, da osjećam neiskazivi ponos. Ponosna sam što danas po drugi put primam ovu nagradu, a još ponosnija što sam prosvjetni radnik. I dalje smatram da je biti nastavnik više od profesije i poziva, da je to misija najvažnija, najljepša, ali i najodgovornija. Drago mi je što ovdje, pred svima vama, mogu glasno da podijelim uvjerenje da je nagrada za odličan pet, nagrada svih nas u obrazovnom sistemu. Ona vraća važnost prosvjetnom radniku u našem društvu. Ujedno podsjeća da obrazovanje jeste temelj svake ozbiljne države koja istinski brine o svojim naraštajima. Mi, nastavnici, smo heroji modernog doba. Misijom znanja i žive riječi borimo se protiv pošasti površnosti. Svakog septembra, uvijek iznova, zalaganjem i entuzijazmom počinjemo od početka. Iz toga imamo razloga da se dičimo svojom profesijom, svojim kolegama, ne samo nagrađenim kolegama, već svima onima koji vole svoj poziv i istinski mu se daju. Cijena uspjeha je bila i ostala istrajna posvećenost i odlučnost. Zapala nas je sreća da se svakodnevno na svom radnom mjestu ogledamo u licu budućnosti, u uzrastanju naših učenika. Otud je slava učenika i slava njegovog nastavnika. Priznanje za zasluge postignute radom, upornošću i talentom predstavlja ujedno i otvoreno izražavanje zahvalnosti. A to smo, evo, uspjeli i da osjetimo. Ovo je prilika da i mi, naše ministarstvo prosvjete, nagradimo sa odličan pet za ideju u vezi sa osnivanjem Fonda za talente. Sa željom da svi zajedno uvijek težimo novim uspjesima, hvala od svih nas.